Hvaljen Isus i Marija, dragi štovatelji lika blaženog Alojzija Stepinca i prijatelji družbe sestara služavki malog Isusa. Apostol Pavao pred nas stavlja pitanje, tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Divan primjer borbe za tu ljubav i svjedočanstvo ostavio nam je nadbiskup Alojzije Stepinac u vrijeme zatočeništva u Krašiću koje je dijelio zajedno sa sestrama služavkama malog Isusa. Novakinje u družbi sestara služavki malog Isusa istražile su povijesne izvore i prikupile svjedočanstvo svojih susestara o suživotu nadbiskupa sa sestrama. Božjom providnošću 1938. sestre dolaze u Krašić na poziv samog nadbiskupa Alojzija Stepinca. Više o tom dolasku reći će nam sestra Nikolina. Upravo po Božjoj providnosti na poziv samog nadbiskupa Stepinca sestre u rujnu 1938. godine dolaze u Krašić. Privremeni smještaj dala im je gospođa Bakalić u Brleniću, a uzdržavala ih je susjeda gospođa Josipa Kovačić, sestra gospodina Janka Matka, koji je sestrama pomogao osnovati domaćinsku školu u Krašiću. Uskoro su sestre preselile u Krašić, u kuću Marka Stepinca, gdje su imale na raspolaganju cijeli prvi kat kuće. Tu su se sestre odmah dale na poučavanje djevojaka u domaćinskoj školi. Djevojke su imale priliku naučiti razne kućanske poslove, kao što su radovi u vrtu, zatim kuhanje, pranje veša, zatim različiti ručni radovi, posebno radovi na tkalačkom stanu. U prvoj godini školu je pohađalo 20 djevojaka. Škola je trajala jednu godinu, a na samom kraju djevojke su dobivale svjedodžbu o završetku škole i upriličile bi jednu izložbu tih svojih radova koje su načinile tijekom godine. Kao podrška sestrama i djevojkama u njihovom radu, tu izložbu je posjetio i sam nadbiskup Stepinac. Sestre djevojkama nisu pružale samo tu pouku o kućnim poslovima, nego su im zapravo davale i svjedočanstvo svoga života i života zajedno s Kristom, tako da su dvije djevojke koje su pohađale školu kasnije postale sestre u družbi. To su sestra Petronila Štajcer i sestra Sekunda Penić. Dvije godine kasnije sestre dobivaju svoju kuću koju je gospodin Janko Matko kupio od apotekara Andraševića. Zapravo veći dio novca za tu kuću dao je sam nadbiskup Stepinac i upravo po njegovoj želji ta kuća je posvećena blaženom Nikoli Taveliću. U ratnom vremenu sestre su tu imale zabavište, odnosno malu školu, i tu su pripremale hranu svaki dan za oko 50 do 60 djece, a tu hranu su, namirnice za hranu su dobivale od Ministarstva zdravlja koje je brinulo za domove i potrebite škole. Sestre su u ratnom periodu zajedno sa župnikom, tadašnjim velečasnim Andrijom Barišićem, proživljavale i teške trenutke kao i ostali narod u župi. Posebno je teško bilo za vrijeme kada je bombardiran župni stan i gotovo potpuno uništen. Sestre su također brinule za djecu koja su u ratu ostala bez roditelja. 1945. godine došla je velika kušnja. Sestrama je zabranjen rad u školi, morale su napustiti svoj samostan. Zapravo komunističke vlasti su htjele potpuno ukloniti prisutnost sestara iz Krašića, no Božja volja je bila nešto drugo, tako da su uz pomoć dobrih župljana, koji su zapravo i sami bili siromašni, sestre uspjele zajedno sa župnikom osposobiti župni dvor i evo tu su sestre ostale i nastavile svoje djelovanje.
u nešto suženijem obliku, odnosno njihova služba je sada bila svedena samo na župni dvor i pomaganje u crkvi, odnosno pjevanje, sviranje, pomaganje župniku u katehizaciji. Ponovni udarac sestre su i župa doživjele 1951. godine kada umire župnik Barišić. Na njegovo mjesto dolazi novi župnik, veličasni Josip Vraneković, koji je dalje nastavio duhovnu i materijalnu obnovu te župe. U toj godini također dolazi 5. prosinca i nadbiskup Stepinac na izvršavanje kazne kućnog pritvora. I evo zapravo tu počinje taj njihov zajednički hod i žrtva za Krista i crkvu. Zanimljivo je uočiti da je trpljenje bitna odrednica djelovanja sestara u Krašiću od samog početka. Još jedna važna odrednica djelovanja sestara sadržana je u njihovo imenu, a to je služenje. Sestra Josipa, na koji način sestre služe u Krašiću? Koliko ih ima i kakvo je njihovo djelovanje? Za vrijeme 9-godišnjeg boravka nadbiskupa Stepinca u Krašiću, 5 sestara je neprekidno bilo uz njega i oni su njemu jednostavno svojim služenjem nastojali ublažiti patnje i veliko trpljenje koje je proživljavao. One su u to vrijeme u župi Krašić vodile gospodarstvo, domaćinstvo, brinule su za urednost župne kuće, urednost župne crkve, vodile su sviranje i pjevanje u župi, brinule su za urednost i čistoću misnog kruha, a ponekad bi pomagali župniku u pouci djece u vjeronauku. Prva od naših sestara koja se spominje je sestra Honorata Matica. To je sestra koja je rođena 1905. godine u Kalinovcu kod Đurđevca. Svoje prve 2 godine formacije provela je u Vinkovcima kao mlada sestra, radeći na našem gospodarstvu, a sljedećih 12 godina provela je na Splitskoj bogosloviji, vršeći razne službe. 1950. godine dolazi u Krašić i tu je povjerena služba kućne predstojnice, što znači da je ona bila odgovorna za svaku sestru u kući. Ona je kod svih sestara ostavila primjer uzorne, požrtvovne i marljive redovnice, a njenu je veličinu najbolje istaknuo danas sluga Božji, kardinal Franjo Kuharić, u sprovodnoj homiliji kada se od nje zahvalnim riječima oprostio kako herojsko vrijeme žive herojske duše, a herojske duše postaju samo duše pune Boga. Uz sestru Honoratu na župi je bila i sestra Salezija Golubić. To je sestra koja je rođena 1915. godine u Daruvaru kao drugo dijete. Imala je tu nesreću da je vrlo rano ostala bez roditelja, pa je njenog starijeg brata na skrb uzeo ujak, a nju je budući nadbiskup zagrebački Anton Bauer povjerio sestrama u sirotište koje su one imale na Maksimiru. I tu je ona, odrastavši uz brigu i ljubav, požrtvovnost tih sestara, i sama odlučila odgovoriti na redovnički poziv. Tako je u dobi od 18 godina stupila u kandidaturu družbe. Nju je krasilo to što je imala jedan optimizam, jednu vedrinu, voljela je zajedništvo sa sestrama, zajedničku molitvu i voljela je susrete na koje se vrlo rado odazivala. Preminula je u 88. godini života i 68. godini redovništva. Njezin život nam je ostavio primjer kako sveto i mudro živjeti te spremno i mirno umreti. Sestra Akvilina u Krašić dolazi 1950. godine i na župi vrši službu svirači i katehistice. To je sestra koja je rođena 1912. godine u Kalinovcu, gdje je imala sestre na župi, i tu je ona isto tako potaknuta njihovim služenjem. Već u 14. godini odlučila odgovoriti na redovnički poziv i pristupila je u kandidaturu družbe. Međutim, je njeno zvanje ubrzo bilo na kušnji zbog toga što je bila slabašna, pa je vrhovna uprava i otpustila. U istoj godini kad je iz družbe otpuštena, ona se uspjela oporaviti i tako je svetno nastavila svoj daljnji redovnički put. Sestra Akvilina vršila je razne službe, a u Krašić je došla 1950. godine i bila je svirađica i katehistica.
na župi Krašić. Za nju je karakteristično i specifično to što je do zadnjega služila svakoj sestri. Evo, što god bi je koja sestra zamolila, ona bi njoj to vrlo rado i s ljubavlju učinila. Ta je sestra preminula 1999. godine. Uz ove sestre djelovala je i sestra Nikolina Vozel. To je sestra koja je rođena 1927. godine u mjestu Goliše kraj Kresnice u Sloveniji. Ona je u družbu stupila nešto kasnije sa svojih 29 godina života, jer je prije odgovore na Božji poziv pomogla svojim roditeljima odgojiti svoje braće i sestre. Za nju će, ona je u župi Krašić vršila službu kuharice i vrtlavice, a za nju će župnik Vraneković u dnevniku zapisati kako je nadbiskupu došla kuhati najbolja kuharica koju je družba sestara služavki maloga Isusa imala, tako da bismo u nekakvom modernom žargonu mogli reći kako je ona bila svojedobno masterchef onoga vremena. Sestra Nikolina se uvijek osobito ponosila time što je djelovala u sjeni velikana i sveca i što mu je na samrti mogla držati upaljenu svijeću. Kod nje je zamijećeno da je ona bila sestra koja je bila radišna, bila je marljiva, ali je uz tu marljivost i radišnost gajila jednu temeljitu i skrovitu bogoljubnost. Preminula je na blagdan kraljice Krunice, u podnožju oltara sa molitvenikom u ruci, što pokazuje da naš redovnički život se sastoji od rada i od molitve i da jedno ne isključuje drugo. Posljednja sestra jest sestra Bonaventura Bašić. To je sestra koja je rođena 1927. godine u Podgrađu, župa Sveti Martin pod Okićem. U Krašić je došla 1955. godine, a vršila je razne službe što u kući, što u župi. I nekako je ona specifična po tome što je nastojala svojim radom proslaviti Boga i jednostavno iz ruke Božje prihvatiti sve što je Božja milost dodijeli i pošalje. Pa nekako reći ćemo danas neke manje službe nije smatrala uvredom ili zbog toga se nije osjećala ponižena, nego je svojim radom nastojala proslaviti Boga. Ona je preminula 2010. godine. Sestra Josipa, hvala za ovo bogato izlaganje o sestrama u Krašiću. Sestra Darija, odlukom tadašnjih vlasti, nadbiskup Stepinac prebačen je iz zatvora u Lepoglavi na izdržavanje kazne u Krašić. Kako su sestre dočekale nadbiskupa u Krašiću? Pa evo, sestre su za nadbiskupov dolazak saznale dan uoči njegova dolaska i obzirom da je na vlasti bio oštri komunizam, bilo im je strogo zabranjeno o tome govoriti. O samom susretu svjedoči nam sestra Salezija Golubić. Nadbiskup je stigao u Krašić 5. prosinca 1951. godine u večernjim satima, točnije oko 7:30 sati na večer. Došao je u pratnji nekoliko automobila i kada je izašao iz auta, svi su pokleknuli. Nadbiskup je na sebi nosio svećeničku reverendu, šešir i dugi zimski kaput, a na njegovom licu moglo se primijetiti da je blijed i mršav. Nakon župnika pozdravile su ga sestre koje su mu poljubile ruku. I sestra Salezija ističe kako je nadbiskup uvijek prema sestrama se ponašao ljubazno i domaći, a prema svim sestrama ophodio se sa jednakim poštovanjem. I evo, s tim samim susretom započinje njihova lijepa suradnja, ali i zajednička žrtva i trpljenje. Sestra Josipa, znamo da je nadbiskup puno trpio zbog zarobljeništva, ali također i zbog narušenog zdravstvenog stanja. Bolovao je od policitemije rubre vere. Opiši nam na koji način su se sestre brinule za njegovo zdravstveno stanje. Sestre su neprekidno bile uz nadbiskupa kroz 9 godina i svojim služenjem nastojale mu biti na pomoć. Možemo reći kako su sestre prvo brinule za nekakve njegove osnovne životne potrebe, a to je da je čist, uredan, da ima kuharicu u kući, da dobro jede. Pa u prvom redu možemo reći da su mu sestre kuhale. Evo, zaista su mu nastojale s ljubavlju pripremiti hranu na najbolji mogući način, vodivši računa i o njegovom narušenom zdravstvenom stanju. Tu je posebno do izražaja došla sestra Nikolina i moramo reći kako je
nadbiskup u hranu bio dosta skroman, jednostavan, nije volio da se za njega nešto posebno priprema ili troši, pa je kasnije jedna sestra posvjedočila o nadbiskupu: kad bi svi bolesnici bili kao nadbiskup, ja ne bih stekla ništa za nebo. Također su one odigrale i vrlo važnu ulogu što se tiče njegovog zdravstvenog stanja, na način da su baš one bile te koje su i više puta morale otići do Zagreba, obavijestiti njegove liječnike o njegovom zdravstvenom stanju, naročito u vrijeme kad bi njemu bila potrebnija i konkretna liječnička pomoć. Evo, više puta su one bile te koje bi otišle do Zagreba po injekcije protiv išijasa, kad je stanje već postajalo i kompliciranije. Mnoge su noći znale probljeti uz nadbiskupovu bolesničku postelju, tako što su mu preventivno znale stavljati pijavice na noge, pa kad bi se one napile te njegove krvi i sisale tu krv i ona bi probila zavoj, one bi u noći alkoholom ispirale te rane i rano ponovo zavijale. Evo, iz tog perioda imamo sačuvane i rupčiće kojima su to činile. Sestre su mu također bile i poveznica sa vanjskim svijetom, jer je on osobito u ono vrijeme kad je bio izabran za kardinala, njegova je komunikacija bila veoma otežana, pa su baš upravo sestre bile te koje su više puta znale odnijeti pisma iz Zagreba prema Krašiću ili iz Krašića prema Zagrebu, ili pak već na neko treće mjesto gdje bi nadbiskup zamolio. Također su znale u ono vrijeme osigurati posjetiteljima susret sa kardinalom, premda je to bilo jako teško i otežano. Evo, jako su pazile na to tko su ti koji dolaze i koje su njihove namjere, pogotovo ako bi to bili nepoznati ljudi. Evo, u toj su misiji bile hrabre, bile su ustrajne, premda su od vlasti i milicije bile u velikoj opasnosti. Nadbiskup je sestre hrabio riječima da se ne boje i da osobito mole za neprijatelje Svete crkve. Zajednički suživot podrazumijeva dijeljenje lijepih i teških, tužnih i radosnih trenutaka. Opiši nam svjedočanstvo sestara o suživotu s kardinalom. Sestre su zajedno sa župnikom i nadbiskupom trpile strah, progonstvo, prijetnje i nepravde. Već prvi tjedan nadbiskupova dolaska došao je u župnikov stan komandir milicije, koji je rekao župniku da ne može primati hranu ni od koga i samim time oni bi umrli od gladi. Međutim, kako je sam nadbiskup spomenuo u svom pismu, oni se toga nisu preplašili i ostali su živi i on i župnik i svih pet časnih sestara. Također, komunistička vlast je župniku slala nepravedne poreze zbog toga što se nije htio priključiti svećeničkom staleškom udruženju koje su vodili komunisti kako bi crkva bila pod njihovom rukom. A župnik nije mogao platiti te velike poreze, pa su plijenili stoku i hranu i na samu Veliku subotu zaplijenili su im jedinu kravu koju su imali i tako je kuća ostala bez mlijeka. Također, župnik Vraneković u svom dnevniku zabilježio je silne provokacije koje su bile upućene od strane milicije. Milicajci su znali stajati na dvorišnoj ogradi i fiksirati pogledom ili nadbiskupa ili župnika ili sestre koje su prolazile, a sve su to radili kako bi ih isprovocirali da bi oni nešto rekli, kako bi ih onda mogli i sudski progoniti. A sudski progonjene su bile i sestre. Naprimjer, sestra Salezija, koja se bavila ručnim radom i slikanjem ulja na platnu, bila je pozvana na sud i ispitivali su ljude je li ona naplaćivala svoje usluge. I neki ljudi su rekli kako nije ništa naplaćivala, a drugi su rekli da je slikala samo za namirnice i za težake. I također sestra Honorata bila je pozvana kod suca za prekršaj u Karlovac zbog neovlaštenog skupljanja gnojiva po dvorištu. Sestra Nikolina, zajednički suživot podrazumijeva dijeljenje lijepih i teških, tužnih i radosnih trenutaka. Opiši nam svjedočanstvo sestara o suživotu s kardinalom.
Sestra Salezija Golubić nam svjedoči kako su zapravo sačuvani ti zapisi iz dnevnika Josipa Vranekovića i da ih zapravo milicajci nikad u pretresima nisu uspjeli pronaći. Naime, svaki put kada bi župnik nešto zapisao, ona je to u košari od drva prenosila u drvarnicu i sakrivala ispod hrpe drva. U noći kada je nadbiskupovo tijelo trebalo biti preveženo u Zagreb, sestra se sjetila da su ti dnevnici ostali tamo zatrpani ispod drva i upitala je župnika što će biti s tim papirima. On je rekao da ih dadne njemu pa će ih on odnijeti dalje u Zagreb. I tako je ona po svom običaju sa košarom za drva krenula u drvarnicu, no tu su bila dvojica milicajaca od kojih nije mogla proći nesmetano jer vidjeli bi da uzima te papire i zapravo bi uzeli te dnevnike, uništili bi ih, a sestra bi završila u zatvoru. No, sestra je odlučila hrabro krenuti naprijed i ona je njih zbunila jednim svojim pitanjem kada im je rekla: što radite tu u tuđem dvorištu, samo plašite ljude. I nastavila je ravno dalje do drvarnice, otkopala je drva, izvadila dnevnike, ponovno pokrila gore košaru sa drvima i nesmetano njima pred očima prošla i odnijela dnevnike župniku. I evo, na taj način danas imamo sva ta svjedočanstva o kojima možemo čitati. Još jedan važan događaj iz života sestara i nadbiskupa koji je nama sestrama posebno srcu drag je taj da je nadbiskup zapravo iz zatočeništva uspio blagosloviti kamen temeljac našeg samostana u Kloštru Podravskom. Naime, tadašnja prestojnica sestra Petronila Štajcer, koja je inače rodom iz Krašića, preko tamošnjih sestara je zamolila nadbiskupa da blagoslovi mali kamenčić koji bi oni ugradili u temelje kuće. Nadbiskup je bio počašćen i radostan zbog te mogućnosti i prisjetio se zapravo kako je blagoslovio i kamen temeljac karmelskog samostana u Brezovici, gdje je uz taj kamenčić stavio još i sliku svetog Josipa i škapular i zapravo je na tom samostanu počivao Božji blagoslov i vojska ga nikada nije uništila. Tako je i sestrama, potaknut tim primjerom, odlučio pokloniti još i škapular, sličicu svetog Josipa i Agnus Dei. Kardinal Stepinac nakon mukotrpne žrtve preminuo je dana 10. veljače 1960. godine. Jesu li sestre bile prisutne u tom trenutku? Sestre su od 51. godine, znači od samog njegova dolaska, bile uz njega. Za njega su osobito bili teški ti zadnji dani koji su mu bili veoma bolni. Nadbiskup je sa sestrama prije same smrti molio krunicu, a one su mu dale blagoslovljenu svijeću koju je dao blagosloviti na blagdan svijećnice. U zbornjiku radova Tragovima sveca u jednom članku sestre služavke maloga Isusa opisane su kao tihe i vjerne Veronike koje su nadbiskupu Stepincu na zadnjoj postaji njegova križnog puta pružile rubac nesebičnog služenja. U današnjem vremenu trpljenje je nešto što se želi izbjeći. A upravo smo vidjeli da su kardinal Stepinac i sestre birali baš trpljenje za svoj put. Kako današnje generacije vide taj put i može li im on biti dostupan? Imati ovakvog kardinala i ovakve sestre ponos je naše crkve, a time i naše družbe. Ove sestre nama su primjer i uzor u redovničkom životu, ali i u trpljenju koje su podnosile upravo zato jer nisu izgubile povezanost sa svojim zaručnikom. U Krašičkom župnom dvoru školu svetosti uz župnika pohađale su i sestre kod učitelja svetosti nadbiskupa Alojzija Stepinca. Takva žrtva je nama stran pojam i može nam se približiti smisao te žrtve, te nam može biti poticaj za ustrajnost, dosljedno predanje i spremnost na žrtvu koja nas je otkupila.
U Krašičkom župnom dvoru, uz župnika Vranekovića, sestre su primale lekcije u školi svetosti od učitelja svetosti kardinala Alojzija Stepinca. Danas, možda više nego ikad, potrebne su nam takve lekcije da bi zajedno otkrili smisao svoga postojanja i blizinu Božju.